Gospodine predsjedniče, ovo je dobar potez, ovo je sjajan izvješće i sjajna ideja. Ali u mnogim europskim zemljama procjenjuju građani da je stupanj korupcije najveći upravo u zdravstvu. Pa zašto? Zdravlje jest i mora ostati ljudsko pravo i plaćanje zdravlja je korupcija samo po sebi, korupcija per se. Ljudska prava, naime, ne mogu se plaćati. Krivi, jasno, nisu liječnici, nego sustav u kojem se mogu liječiti samo oni koji to mogu platiti ili pristupiti nekoj tehnološkoj inovaciji. Slučajevi sramotnog uništavanja dijela javnog zdravstvenog sustava i njegove privatizacije u režiji vlada i kompanija sramotni su primjer, a takvi primjer ima u svim zemljama, udara na ovo temeljno ljudsko pravo. To nije moja Europa i pored sveg korisnog što radimo i ovim dokumentom, očekujem da ovaj Parlament u svom sljedećem sastavu ozbiljnije raspravi o zaustavljanju daljnje privatizacije zdravstva i stvaranja uvjeta da zdravlje postane dostupno svima i pod jednakim uvjetima. Hvala.